Vi niste vlasnici ovog planeta. Niste to nikada ni bili. Vi ste samo podstanari koji, ako uskoro se ne poprave, čeka trajna deložacija. They could enslave the entire earth and we wouldn't even know it. Dobrodošli na Balkan UFO kanal. Ovo je deoksiribonukleinska kiselina, ili skraćeno DNK. U obliku spiralne zavojnice ova molekula sadrže genetske upute za biološki razvoj staničnih oblika života. Drugim riječima, sva živa bića su građena od ove molekule. Ova molekula je temelj života koja putem genetskog kodiranja određuje živo biće. Od bakterija, biljki, insekata pa sve do kompleksnih oblika života poput ptica, gmazova i sisavaca, svi su jednako građeni pomoću iste molekule. Sva živa bića, uključujući čovjeka. DNK je samoreciplirajući materijal koji prenosi ključne nasljedne informacije sa jedne generacije na drugu. Te informacije su kodirane u 4 kemijske baze: adenin, guanin, citozin i timin. Kada govorimo o tome kako čovjek dijeli svoj DNK sa drugim živim bićima, mislimo na ove 4 kemijske baze. Znanstvena istraživanja su pokazala da svi ljudi, bez iznimke, dijele 99,9% genetskog materijala. Ostalih 0,01% je odgovorno za razlike u boji kose, boji očiju, ali i boji kože. Razlika između ova dva čovjeka je samo 0,01%, što samo dokazuje koliko je rasizam besmislen. Ali 0,01% radi ovoliku vizualnu razliku u boji kože. Danas govorimo o 1%. Odvešću vas na putovanje prema samom rubu našeg shvaćanja svemira i prirode oko sebe i objasniti zašto su neke stvari takve kakve jesu. Ovo što ćete sada čuti su u potpunosti dokazane znanstvene informacije. Čovjek dijeli preko 50% genetskih informacija sa biljkama i životinjama općenito. 60% istog materijala sa voćem kojeg možda jedete svakodnevno, riječ je o bananama. 60% sa raznim insektima, 80% sa kravama, 85% sa miševima, što je razlog zašto se miševi najčešće koriste u pokusima i eksperimentima. 90% sa kućnim mačkama, što će za ljubitelje pasa možda biti iznenađujuće jer sličnosti pasa sa ljudima su niže, to jest 84%, što znači da su na mačke genetski bliže od pasa. Majmuni dijele preko 90% genetskog materijala sa ljudima i mnogi ljudi griješe kada uspoređuju majmune sa ljudima. Majmuni su posebna skupina sisavaca i kada mislite na majmune, zapravo mislite na hominoide. Hominoidi su viša skupina sisavaca i među njima spadaju i ljudi. I najlakše raspoznavanje hominoida i majmuna je jednostavno. Majmuni imaju rep, hominoidi nemaju. U hominoide spadaju orangutani koji dijele 97% sličnosti sa čovjekom, gorile s kojima dijelimo 98% DNK, bonobosi sa gotovo 99% i hominoidi koji su najslični čovjeku, čimpanze. 1% razlike u DNK čini ovoliku razliku. 1%. Čimpanze su genetski najbliža životinja čovjeku sa gotovo istovjetno DNK. 1% čini ovoliku razliku u izgledu, inteligenciji. Osim ako niste bankar koji svakodnevno barata sa ogromnim količinama novca, 1% prosječan čovjek koji je zanemari postotak, kojim se ne pridodaje toliko pažnje, ali taj 1% je ključan za današnju temu. 1% čini razliku između čimpanze i običnog prosječnog čovjeka prosječne inteligencije, ali jednaka je razlika između čimpanze i Aristotela, Arhimeda, Mozarta, Leonarda da Vincija, Alberta Einsteina ili Nikole Tesle. 1% razlike u genetskoj građi radi razliku između jednog od najvećih umova u povijesti čovječanstva i čimpanze, koji je inteligencija na razini djeteta od 3 godine. Opsežna istraživanja koja su vršena na čimpanzama i djeci istovremeno su pokazala da se čimpanze jako dobro snalaze u rješavanju određenih zadataka i testova poput djece i ono što je zapanjujuće je to što su orangutani, gorile i čimpanze na osnovu proučavanja ponašanja čovjeka počeli kopirati ponašanje ljudi. Ono što je donedavno bilo nezamislivo postaje realnost. Ovi čovjekoliki majmuni su zbog čovjeka kojeg su počeli kopirati počeli koristiti oruđa poput koplja, pile i drugih alata.
Među njima očito postoje inteligentni pojedinci koji su prije ostalih shvatili na kojem principu rade raznorazna oruđa, ali i oružja. Pojedinci toliko inteligentniji od ostalih da su naučili komunicirati sa ljudima znakovnim jezikom gluhih osoba. Gorila po imenu Coco je jedna od takvih pojedinaca. Rođena 1971. godine i umrla 2018. godine. Namjerno kažem umrla, ne uginula, jer Coco nije bila obična životinja. Od ranog djetinjstva od strane instruktorice po imenu Francine Peterson naučila je znakovni jezik te je znala preko 2000 riječi na engleskom jeziku. Veličanstvena životinja koja se brinula i za druge životinje poput malog mačića kojeg je udomila te mu je čak smisla ime. Mnoga istraživanja su pokazala da je Coco imala IQ, to je skalu inteligencije između 70 i 90 i bila je na razini trogodišnjeg djeteta. Možda vam to ne djeluje toliko posebno, ali komunikacija ljudi i ove gorile je bila jedna od prvih takvih u povijesti. Direktna smislena komunikacija riječima sa drugim inteligentnim bićem koji nije čovjek. I idemo sada zakomplicirati priču. Gorila Coco je inteligentni pojedinac svoje vrste. Imate priliku razgovarati s njom. O čemu ćete pričati? Pada kiša, dodaj mi banan, gladan sam, volim te. Da, Coco je izjavljivala ljubav svoj instruktorici. Komunikacija je bila jako ograničena, kao razgovor sa bilo kojim djetetom od 3 godine. Odgovorite mi sad na jedno zanimljivo pitanje. Hoćete li uopće pokušavati objašnjavati djetetu od 3 godine geopolitičku situaciju u Siriji? Znanstvena postignuća i novosti iz astronomije, hoće li dijete išta više razumjeti u tim godinama od gorile Coco? 1-2% razlike DNK materijala čini razliku između gorile Coco i cjelokupnog postignuća naše civilizacije. Znanost, filozofija, medicina, glazba, sve što vidite, naši najbliži inteligentni susjedi na ovom planetu ne mogu ni izbliza pratiti jer zaostaju samo 1%. A sad pokušajte zamisliti nešto što će biti jako, jako teško. Zamislite vanzemaljsku civilizaciju koja je 1% naprednija od nas. Samo 1% naprednije od nas. Može biti puno više, ali u svrhu rasprave i teme današnjeg videa neka bude samo 1%. I pri tome se sjetite razlike između nas i čimpanzi i gorila. Često znam pročitati vaše komentare u kojima neki od vas napišu nešto u stilu zašto nam se vanzemaljci ne jave. Da imam priliku razgovarati s njima, pitao bi ih ovo ili ono. Neki stalni komentatori među vama bi pokretali filozofske rasprave s njima u nadi otkrivanja tajni svemira i tajni života. Zašto ste uopće pomislili da je tako nešto moguće? Ovdje u ovom videu na trenutak zaboravite teorije zavjere i raznorazna zataškavanja i događaja kojima je kontakt već možda uspostavljen. To sve stoji i dalje, mi o tome nemamo previše informacija, ali pitanje i dalje stoji. Ako svemir vrvi životom, zašto nam se službeno do sad nikad nije predstavila vanzemaljska civilizacija, službeno i javno cijelom čovječanstvu istovremeno? Dobar dan, mi smo ti i ti, niste sami u svemiru i hvala lijepa i doviđenja. Odgovor na ovo pitanje je možda jako jednostavan, zanimljiv, ali ujedno za neke ljude i zastrašujući. Postoji nešto što se zove Drakeova jednadžba. Također su česti i vaši komentari tipa nemoguće da smo sami u tolikom svemiru i zaista, djelo je nemoguće. Astronom i astrofizičar Frank Donald Drake je pokušao izračunati kolika je šansa za inteligentnim vanzemaljskim životom u našoj galaksiji. I 1961. godine je nastala Drakeova jednadžba. Uzevši mnoge stvari u obzir od starosti svemira te do broja zvijezda sličnih našem Suncu u našoj galaksiji koje se brojalo u milijardama, uz mnoge druge faktore došao je do zapanjujuće brojke. 3500 inteligentnih civilizacija samo u našoj galaksiji, ne računajući čitav svemir. Kasnije tokom godina novim računicama drugi znanstvenici su nadodali još novih, hipotetski 1000 i dolazimo do brojke od 4500 inteligentnih civilizacija. I ovdje govorimo o inteligentnim tehnološkim civilizacijama, ne računajući jednostavnije oblike života poput bakterija, vegetacije ili raznoraznih mogućih životinja. S obzirom na starost svemira i razvoj tih mogućih civilizacija koje bi mogle biti milionima godina starije od naše, postavlja se možda i najvažnije pitanje u povijesti čovječanstva. Gdje su svi? Upravo to pitanje se pitao Enrico Fermi, talijanski fizičar po kojem je nastao pojam Fermije paradoks. Ako postoji toliko inteligentnih civilizacija u galaksiji u svemiru, gdje su svi? Zašto ih do sad nismo nikad službeno vidjeli? Zašto nam se nisu javili? Jer takve civilizacije su odavno morale savladati međuzvjezdana putovanja. Cijela galaksija s obzirom na starost od 13,5 milijardi godina bi trebala vrviti s prometom i aktivnostima koje smo već odavno morali uočiti. Ali međutim, svemir je tih. Nema službeno kontakta i nitko se nikada javno nije predstavio. Kako je to uopće moguće?
itekako je moguće i u videu ovo mijenja sve zašto tisućama godina gledamo jednu te istu stvar sam vam predstavio jedan od ogromnih problema. Ovo je naša galaksija i mi se otprilike nalazimo ovdje. Ako u našoj galaksiji, što je špekulacija, postoji 4500 drugih inteligentnih civilizacija, recimo da je većina na nešto višem ili nešto nižem stupnju razvoja od nas. Zarobljeni u vlastitom zvjezdanom sustavu i ograničeni tehnologijom ne mogu napustiti taj isti sunčev sustav. Izolirani smo jedni od drugih i svaki kontakt je fizički nemoguć. Komunikacija je također nemoguća zbog ogromnih udaljenosti, ali možda iz razloga jer ne koriste svi radiosignale, poput nas. Recimo čak i da su razvijeni i putuju brzinom svjetlosti, galaksija je ogromna, 52.000 svjetlosnih godina promjera. Što znači da bi vam brzinom svjetlosti trebalo 52.000 godina s jednog kraja na drugi. Takve civilizacije se možda i počele širiti na druge zvjezdane sustave, ali su i dalje predaleko od nas. Sa takvim civilizacijama na takvom stupnju razvoja bi još i mogli komunicirati kada i ako bi nas pronašli. A sad pretpostavimo da u galaksiji postoji određeni, puno manji broj civilizacija koje su stare milione, ako ne i milijarde godina. Civilizacije koje su u potpunosti ovladale zakonima fizike i pod navodnicima tajnama svemira. Kada ste imali toliko vremena za razvoj i kada ste ovladali instant međuzvjezdanim putovanjem, to vas automatski stavlja u poziciju superiornog bića u svakom pogledu odnosu na nas ljude. To jest nas koji tek zadnjih 100 godina doživljavamo tehnološki procvat što je zanemariv u odnosu na starost galaksije. Ovdje govorimo o bićima koja možda uopće nemaju tjelesni oblik i mogu se manifestirati kao bilo što, bilo kad i bilo gdje. Dimenzije su njima poput vama vožnja liftom, vrijeme im je poput filma kojeg možete ubrzavati naprijed ili natrag i ne brinite se ako vam je ovo teško shvatiti jer i najbolji umovi u povijesti naše civilizacije i našeg planeta su se mučili s ovakvim informacijama. I vi biste sa takvim bićima pričali o tajnama svemira. Sjetite se razgovora sa Koko Gorilom. Mi ljudi se možemo spustiti na njezin nivo i komunikacija je moguća, ali kako je to komunikacija? Ovakva bića se mogu spustiti na vaš nivo, ali o čemu ćete vi razgovarati s njima? Jer budite sigurni da odgovore ne bi shvaćali. I ovdje uopće neću ni govoriti o tome kako svemir nije ono što mislite. I da, dobro ste čuli, svemir i fizički svijet oko vas nije ono što mislite i o tome ću jednom drugom prilikom. Prema raznoraznim UFO istraživačima i drugim svjedocima, naš planet zadnjih nekoliko tisuća godina posjećuju obližne vanzemaljske civilizacije poput Greysa, visokih bijelih, Anunnakija, Pleiadijaca i mnogi drugi koji možda i nisu na stupnju razvoja super naprednih civilizacija o kojima smo govorili malo prije, ali su svejedno daleko napredniji od nas. Sjetite se razlike od 1%. Koliko god je teško razumjeti takvu razliku u intelektu bića, probajte zamisliti 2%, 5%, 10%. I ubrzo ćete shvatiti da vi niste nikad bili vlasnici ovog planeta i da smo u najbolju ruku podstanari koji ako se ne poprave čeka trajna deložacija. Planet Zemlja je u svemirskim okvirima sigurno vrijedna nekretnina i vi ste ovdje samo prolaznici koji ako ostanu neprilagođeni čekaju još jedno resetiranje. Što rade lovci ako određena populacija životinja nekontrolirano raste i radi štetu drugom životinjskom ili ekosustavu? Smanjuju ili u potpunosti eliminiraju njihov broj. I nitko od vas se ne čudi. To je normalna pojava. Oblikujemo planet po našoj volji na štetu drugih. Što ako to netko radi upravo sada vama, a da vi toga niste niti svjesni? Što ako je cijeli planet rezervat u kojem se vrše ispitivanje i eksperimenti od strane više različitih civilizacija? Možda se neki od vas sad osjećaju razočarano ili čak i ljutito, no rade li ljudi istu stvar životinjama zatvaravši u kaveze, mjesto kojima roditelji vode djecu da gledaju te iste životinje? Većina ljudi nema problema s tim. To je nešto za većinu ljudi sasvim normalno. I nazvali smo takva mjesta zoološki vrtovi. Što ako ste vi samo najnoviji sudionici ovakvog zoološkog vrta? Novog ciklusa koji će možda završiti sa novim uništenjem. Niz šansi eksperimenata na biću koji uporno ima defekt i nikako da zasluži svoje mjesto pod zvijezdama. Vjerovali ili ne, ovo su sve pitanja s kojima se bave ozbiljni fizičari i astronomi, svjesni činjenice ograničenja našeg intelekta u odnosu na nepoznanice u samom svemiru. Naši najbolji strojevi, uređaji i najveći umovi ne mogu skinuti veo tajne koje skriva naš svemir. Civilizacije koje su posjećivale planet ili ga još uvijek posjećuju su sigurno intelektualno i tehnološki superiorni od nas na nezamislive načine i s obzirom na njihovu inteligenciju uopće ne čudi što se nisu službeno predstavili. Nemaju razloga niti potrebe, jer upravo u ovom trenutku se možda nalaze pored vas, a da vi toga niste niti svjesni. Cijeli planet je možda samo nečiji ukras koji estetski uljepšava interijer,
Zološki vrt sa ponekom životinjom koja mašta o razgovoru sa svojim tamničarem. Mašta o prostranstvima svemira, a da pri tome ne razumije uopće što je to svemir. Nezamislive i većini ljudi neshvatljive sile djeluju na ovom planetu i vi biste htjeli razgovarati sa takvim silama. Prisjetite se opet, samo 1%. Bili ili ne bili mi nečiji eksperiment, zološki vrt ili biološka baterija, jedno je definitivno sigurno. Definitivno nismo sami i pod konstantnim smo promatranjem i nadzorom. Sama činjenica da se još uvijek nalazimo na ovom planetu je pozitivna i ukazuje na to da nismo još uvijek potrošili sve kredite. Nada unatoč svim problemima još uvijek postoji. Odgovori na sva ova današnja pitanja itekako postoje i rezervirana su za jako mali postotak ljudi i odgovore na njih nećete pronaći u modernoj znanosti. Barem ne tako brzo. Naznaku odgovora možete pronaći u citatu s kojim ću završiti ovaj video. Dan kada znanost krene proučavati ne fizičke fenomene, napravit će veći napredak u 10 godina nego u svim prijašnjim stoljećima svog postojanja. Ove riječi je naravno izgovorio nitko drugi nego slavni Nikola Tesla. Jer vi ste na Balkan Info kanalu, mjestu gdje istina ponekad zvuči čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav!